Drage moje divne žene, znam da ste vrijedne i vječito u pokretu. Ja bih da vas podsjetim, ako to već niste znali, slučajno zaboravili, koliko je važno uvrtati našu kičmu. Svako toliko u toku dana kad dobijete mogućnost ili kad se sjetite, uvrnite je na desnu i na lijevu stranu ravnu kičmu. Ako niste navikli na to, lagano počnite, samo malo se uvrnite. A evo zašto. Da bi živci uz kičmu koji protiču uz kičmu bili stimulisani i time aktivirali parasimpatični nervni sistem koji je tu da nas opusti, koji je tu da da svim drugim sistemima u tijelu poruku da je opasnost prošla i da se možemo opustiti potpuno. Osjetit ćete, ako niste već isprobali ili navikli na to, osjetit ćete olakšanje, jedan uzdah nakon jednog izvjesnog vremena okretanja. Znači, parasimpatični nervni sistem je aktivan. Također je važno svaki dan da se kičma u svim njoj mogućim pravcima pokreće, što znači da se saginjemo naprijed, malo nazad, lijevu i desnu stranu, da se uvrćemo na lijevu i desnu stranu i da se saginjemo na lijevu i desnu stranu. Eto, toliko od mene, malo nešto korisno za moje i vaše zdravlje. Ovo priča iz mene, ne samo učiteljica joge i jedna osoba koja želi da podijeli svoje znanje ili nešto od svog znanja koliko je umjereno na ovom kanalu sa vama, da biste imali još više vrijednosti i koristi od mog sadržaja, od ovoga što gledate. Eto. Ostanite mi zdravi. Dragi moji, ovo što vidite ovdje je spremam za ručak krompir koji smo dobili od komšije, predivan. Umjesila sam kruh sa sezamom ili susamom, opet bez ikakvih mjera, samo sam nasula vodu, unutra toplu iz česme, stavila germu, malo šećera, soli i maslinovo ulje ovaj put i onda sam dodavala brašna dok mi se nije ovako napravila lijepa konsistencija, lijepa loptica. Naravno, onda sam dodala i ovaj susam prije nego što sam komplet ovo umjesila, znači negdje na pola puta. Onda imamo ovdje čičoku. Tata je iskopao nekoliko čičoka. Staviti sve skupa ovo povrće, cukini, čičoku, krompir, tofu i još jedan dimljeni tofu u jednu veliku tepsiju. Vjerovatno ću još krompira nasjeći jer mi se baš jede jednostavno pečeni krompir sa nešto malo začina. Uz to povrće koje se ispeče u rerni, naravno nije samo povrće, ima tu i tofu. Uz tu tepsiju pečenih ukusnih namirnica će biti svjež domaći kruh. Za umakati imam još uvijek onog humusa što sam napravila, naravno kečap, majoneza, razne umake. Ko kako želi. Ja mislim da jednostavnijeg obroka nema. Izrežete sve što želite da pečete, što će se otprilike u isto vrijeme ispeći u jednu tepsiju, začinite ga kako želite i pustite. I zaboravite na to neko sat vremena otprilike i radite druge poslove. Poslije toga odličan, ukusan obrok, gotov, a i zdrav. Ja ću još malo da prođem kroz baštu, da uberem još prašun, svjež ruzmarin, imamo ovdje osušenog, ali uzet ću svjež. Možda usput naletim i na još nešto što želim da dodam u tepsiju. O tom potom, to ćemo vidjeti, ako se desi, naravno, propratit ćemo skupa. Evo, začinjeno, isjeckano, idem sad samo još ruzmarin i peršun ubrati i koristila sam veoma kvalitetno maslinovo ulje. Ovo je ulje sa Krka, mnogo lijepo. Da vam pokažem bunt ovih začina što sam ubrala. I ja ću tu da isjeckam
onda ću ih sa maslinovim uljem dobro natopiti i neću odmah stavljati u povrće da ne bi zagorili, malo kasnije. Ovdje imam jeste pero od luka, to jeste ovaj luk koji samo daje pero, ne stvara glavicu. Onda imam timijana, pešuna, nešto malo žalfije, vrlo malo, jedan struk ruzmarina i, bože, onda malo od komorače, ovo zelenilo i jedan teler. A ovo su 2 lista ljubičastog bosiljka. Malo ću i pobiberiti i posoliti. Pomiješam pa ću dodati povrću. Sam bila izjela na sunce, lijepo je nadošao, sad ću vam pokazati. Evo što je mekan, što je lijepo mekan, da premijesi. Ja bi se sad sa njim igrala kako je fin. Da ću njega malo još izmijesiti da on dobije još bolju strukturu. Što je mekan. Nekako mi ova forma najbolje ispeče kruh, to jest ova rerna trenutno što imamo u ovoj formi ispeče kruh kako treba. I tako. Toliko je mekan. Probam da ne bi nastale velike rupe unutra u tijestu, u kruhu, nego da bude djelimično i ravnomjeran. Koliko toliko. Eto, zbog toga probam ove rupe, ali sad malo koristim još da podijelim ovo tijesto. A mi se vidimo kada bude i povrće i kruh gotov, do tada ja da obavim još koji posao. A evo ga i povrće. Sve se lijepo ispeklo. Zadovoljna sam. Ovako. I sada ću ja da serviram. Isjeđem kruh. I da serviram. Gdje mi je nož?
Još je mnogo toplo. Evo vidi se kako puši. Ako se vidi na kameri, divan je. Evo, mekan. Ja ga ne bi sad više stiskala jer je vruć da mi se ne bi sav raspao. Čošak, moj muž voli krajak. Zato krajke rešim. Ja ovu ljepotu zajedno sa svježim domaćim kruhom sada serviram nama na sto, sjedamo, ručamo, a vama želim prijatno, dobro jutro, imam apetit za jedan kolač, imam kruške, poneku jabuku, ali više krušaka koje trebamo da iskoristimo. Onda ću napraviti jedan brzinski kolač od krušaka, stavit ću malo čokolade, posne čokolade u njega i dok Rena radi ja ću da stavim još jednu tikvu da se ispeče, pošto se meni jede i kolač od tikve koji ću onda sutra napraviti.
Današnja želja za ručak moje djece je kremasta pasta. To je onaj moj kešju namaz što sam sad napravila odmah u startu za sosa, što znači da sam stavila više vode. Vidjet ćete kasnije još kakva je konsistencija kad ja to budem dodavala u nudlice. A za nudlice imam fusili i to će biti za kćerku, to ću da pomiješam. A za mene i muža, mi volimo da ima i povrća, ću da ispržim cukini iz bašte, svjež i dimljeni tofu koji smo našli u tropiku. Ajde da probamo, ja nisam ljubitelj dimljenih ništa stvari, ali moj muž ponekad voli pa ćemo to